Kao i svake godine i ove godine Županijska uprava za ceste spremno čeka ovu novu zimsku službu sezone 2018-2019. godine. Za potrebe zimske službe na 5 mjesta pripravnosti osigurali smo 2500 kubika sipine i 2500 tone soli. Procijenjena vrijednost zimske službe ove godine će biti negdje na razini od 5.800.000 kuna. Sol je spremna, znači imamo sada oko 1500 tona soli već sad u našim spremištima, još 150 je u dolasku i to je znači negdje 50% naše procijenjene potrošnje za cijelu sezonu, onda se nadopunjava kad se potroši i stiže dalje. Ugovori su tu potpisani sa dva različita dobavljača. Evo ja mogu reći ne manje više nego naš Županijska uprava za ceste je spremna. Ovi vremenski uvjeti, evo čitav 11. mjesec, su stvarno bili odlični za promet i dodatno se mogu pripremiti. Ono što nam je problem, to već možemo sada najaviti, to su razna klizišta i odroni po županijskim cestama koje nažalost nismo mogućnosti u jednoj godini sve sanirati, tako da će u zimskom periodu čišćenje tih prometnica biti oteženo, ali naravno evo ja stvarno ovdje ispred županije i pohvalio Županijsku upravu za ceste na održavanju. Što se tiče zimske službe, znači za Krapinsko-zagorsku županiju, predviđeno je 296 km ceste za održavanje, za ovu zimu je predviđeno 2650 tona soli i 1130 kubika agregata. To smatramo da je dovoljno, ukoliko bude bilo potrebe, mi ćemo da tako se osigurati sa dodatnim